Cijenjeni gledatelji, jeste li znali da 200 mladih ljudi godišnje izlazi iz sustava državne skrbi, a nemaju odgovarajuću roditeljsku skrb? Jeste li se ikada zapitali što se sa tom djecom, s tim mladim ljudima nakon toga događa? Da li oni mogu naći zaposlenje? Kako funkcioniraju u svakodnevnom životu? Sigurno da im nije lako. A kako im je i što se može učiniti? Pa mnogi su se zato uhvatili, o toj temi porazmislili i odlučili nešto učiniti. Što točno, reći će nam moji današnji gosti u emisiji Petak za početak, i to Olja Ljubišić, projekt asistent ovog projekta. Dobro večer. I jedan od korisnika, Adrian Štromar. Adriane, dobro večer. Dobro večer. Olja, kakav je projekt? O čemu se točno radi i tko ga provodi? Projekt Iz doma na svoje je regionalni projekt udruge Otvorena medijska grupacija koji je nositelj ovog regionalnog projekta koji se provodi osim u Hrvatskoj, u Sloveniji, Srbiji i Makedoniji. Ono što smo mi ovim projektom htjeli stvoriti je mreža potpore mladima koji izlaze iz sustava socijalne skrbi, prvenstveno preko njihovog zaposlenja. Naišli smo na vrlo dobru potporu državnih institucija, nevladinog sektora, poslovnog sektora, ali i samih mladih ljudi iz domova koji su svjesni činjenice da se moraju sami aktivno uključiti u traženje posla, budući da je to danas stvarno veliki izazov. Na koji način ste to zamislili kad ste radili taj projekt? Kako pomoći tim mladim ljudima? Znači, da bi ustanovili u biti na koji način je najbolje pomoći mladima, proveli smo opsežno istraživanje kojim smo ustvrdili da treba raditi s mladim ljudima i osnažiti njihove vještine, kao što je pisanje životopisa, predstavljanje na poslu, sama aktivna pretraga posla. I tu su se uključili naši partneri, HR centar menadžera ljudskih resursa, koji su njih direktno iz prve ruke naučili kako napisati dobar životopis, kako se predstaviti poslodavcu. S druge strane, svojim našim akcijom Informativni program za zapošljavanje pozvali smo same poslodavce da se uključu u projekt na taj način da zaposle nekog od ovih mladih ljudi, da im daju tu prvu šansu koju oni bez ovog projekta teško mogu dobiti. Znači, tu su poslodavci, mi ovim putem apeliramo na sve društveno odgovorne poslodavce da se uključe u projekt, da daju mladim ljudima priliku. Evo, samo htjela bih spomenuti da smo mi u okviru ovog projekta zaposlili Adriana kao web moderatora, budući da smo shvatili da je važno napraviti nekakvu online burzu rada gdje će poslodavci moći pretraživati buduće zaposlenike, ostvariti pogodnosti koje im država tim omogućuje, a sve to uz veliku podršku Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Da, odlično. Adriane, iz prve ruke zapravo tvoje iskustvo je takvo. Nakon što si ušao u tu kategoriju izlaska iz državne skrbi, u kakvoj si se situaciji našao? Je li već projekt počeo ili si se tek zapravo, ili je s tobom počeo ili nisi imao to iskustvo nekakvog ovoga vremena koje je trebalo provesti, recimo, tražeći posao? Pa ja sam izašao malo prije što je projekt počeo. Tu je bilo na početku odmah tih problema vezano da traži posao, malo oko životopisa i sve te stvari koje osnovne, recimo, koje bi trebalo znati za samostalan život neki. I što si učinio onda? Pa ništa, dao sam sve od sebe, trudio se to, a svi znamo kakva je situacija danas i kako se ide sve to. I eto, ono sam u Otvorenu medijsku grupaciju, tu su vidjeli moje prekvalifikacije i kako sam za web dizajnera završio i dalje se školujem, sve to, i zaposlili su me kao web moderatora da radim na web stranici From Prosper to Prosper. To je velika baza podataka gdje mladi svoj životopis ostavljaju, poslodavci stavljaju svoje oglase gdje traže zaposlenike, što isto pozivam da svi učlane. Tamo ima i forum gdje mladi mogu međusobno komunicirati. Da. I novosti, vijesti vezano za posao, neki savjeti još dodatni za životopise gdje potražiti, su linkovi dodatni, uglavnom. Da li se na tu stranicu prijavljuju samo mladi ljudi koji su u situaciji u kakvoj si ti bio ili se mogu svi koji su nezaposleni?
Pa eto, trenutno su s većinom mladi koji hitno traže posao, se prijavljuju najviše. Da. I jesu li našli kakve poslove preko ovo vaše burze? Pa evo, ima u poticaj sad. Odlično. Olja, velike tvrtke su, rekli ste, pokazale interes i zanimanje. Kako se to manifestiralo? Na koji način? Pa prvenstveno velike tvrtke poslale su svoje menadžere ljudskih resursa da obuče u našim radionicama mlade kako se prezentirati uspješno na poslu. Isto tako svi naši partneri, uključujući i medijske sponzore i sve, u biti cijeli poslovni sektor je taj koji mora podići razinu javne svijesti i osvijestiti u biti sam sebe da postoje mladi ljudi kojima je potrebno dati tu prvu šansu, koji možda nemaju mogućnosti dobiti preporuke, koji možda nemaju toliko radnog iskustva. Recimo, spomenula bih da većina mladih su završili obrtničke škole. I u naš projekt jako smo zahvalni što se uključila i Hrvatska obrtnička komora. I obrtnici su iskazali veliki poticaj tim mladim ljudima svojim primjerima. Tako da svi oni su na neki način pokušali osnažiti mlade ljude da ne budu obeshrabreni u današnjoj teškoj situaciji. Naravno, moramo zahvaliti i Hrvatskom zavodu za zapošljavanje koji je dalje preuzeo praktični dio spajanja poslodavaca i mladih iz sustava socijalne skrbi. Da. Ja predlažem jedan mali predah, a onda ćemo se ponovno vratiti projektu i reći one sasvim konkretne stvari. Za sve koji se još nisu uključili, na koji način to mogu učiniti, ostanite s nama. U emisiji Petak za početak govorimo o projektu koji se zove Iz doma na svoje. Olja Ljubišić, projekt asistent, i Adrijan Štromar, korisnik, odnosno zapravo dio ovog projekta, moji su večerašnji gosti. Olja, važno je reći da ste dobili raznu potporu, ne samo od institucionalnih zapravo i agencija i različitih ministarstava i tako, nego i posve konkretnu u smislu gospodarstvenika. Možda da nas upoznate tko je to prepoznao kvalitetu ovog projekta Iz doma na svoje. Tako, znači osim resornih ministarstava, nama su podršku dala i Hrvatska obrtnička komora, budući da su većina mladih završila obrtnička zanimanja. Znači tu je i Hrvatska gospodarska komora i brojne druge i županije i gradovi, grad Zagreb, to je važno napomenuti, koji je financijski potpomogao ovaj projekt u smislu da se izgradi jedna mreža pomoći mladima koji izlaze iz sustava socijalne skrbi. Da, baš smo razgovarali o tome da zapravo svi mi koji imamo obitelji, koji smo odrasli u obitelji, postoji ta neka socijalna mreža, ovaj poznaje ovog, ovaj onog, i to je bazirana na važno. poznanstvima koji su njegovani cijeli život. Tako je, a djeca koja zapravo odrastaju u sustavu socijalne skrbi takve mreže nemaju. I oni su otoci sami za sebe jednom kada izađu iz sustava državne skrbi. Znači tu je društvo moralo reagirati i mi smo u okviru projekta, odnosno ono što pokušavamo je aktivirati građane, ali i poslovni sektor da se aktiviraju, da daju priliku mladim ljudima. Znači ono što sve gledatelje vaše emisije molim da posjete stranicu www.fromfoster2prosper, da doniraju, da ukoliko su oni obrtnici ili imaju svoje tvrtke, da se priključe našoj web platformi, odnosno bazi podataka ne samo mladih iz sustava socijalne skrbi, njihovih životopisa, već i bazi podataka poslodavaca koje mi pokušamo promovirati kao društveno odgovorne poslodavce. Znači, to je isto jedna jako važna stavka u cijeloj priči, da se oni koji stvarno pomažu društvu da se razvije i svim pojedincima koji su dijelovi marginaliziranih grupa, da se aktivno uključe i sudjeluju u zajedničkom životu. Da. Adriane, s obzirom na to da ti sređuješ web stranicu i sve ostalo uz to, što bi mogao reći zapravo mladim ljudima koji nas gledaju sada, kako uopće da dođu do stranice što treba ukucati, što mogu tamo pronaći i na koji način se mogu uključiti?
Pa možda je čak i najbolje, pošto danas većina na Facebooku, tamo imamo grupu From Foster to Prosper, iz doma na svoje isto, pa mogu se tam priključiti, tamo automatski isto ima link prema web stranici, pa ako ne, kako je kolegica rekla, www.fromfostertoprosper.hr i tamo ima i na više jezika, naravno u ponudi, i tamo ima više, registriraj se, slobodno, svi se mogu registrirati, trebaju vezano za životopis ili nešto pomoć. Tu je isto ta Facebook stranica gdje mogu kontaktirati, e-mail je zapisan na stranici, pod dio kontakti naravno. Tako da većinom ima sve zapisano, tako da ko hoće može. Da. Olja, mi smo sada vidjeli, odnosno ovdje iza nas ide jedan spot, čini mi se, upravo napravljen da promovira ovaj projekt. Mogli smo ga vidjeti u raznim medijima. Tako je, moramo istaknuti veliku podršku medija koji su također važan dionik čitavog ovog procesa, budući da je izrazito važno poslati poruku društvu i promijeniti način shvaćanja mladih koji izlaze iz sustava socijalne skrbi. Ono što spot u biti želi promovirati i želi reći je da mladi ne trebaju sažaljenje. Oni trebaju prvu priliku kao i svi ostali. Znači, od sažaljenja nema stvarno ničega. Treba ih osnažiti, treba im dati priliku. Mogućnost da se pokažu i oni će onda učiniti sigurno najbolje što mogu od sebe. Gdje vam se, osim na stranice internetske i na Facebook, gdje vam se mogu konkretno javiti? Ima li neki prostor gdje mogu mladi ljudi doći i potražiti vas i uključiti se u projekt kako god? Naravno, osim preko interneta, odnosno naše stranice, svakako ih pozivamo u Bauerovu 6. naš ured. Mi smo jedan mali, kaotični ured, ali čast nam je sve koji su zainteresirani pozdraviti i izraziti im dobrodošlicu, tako da evo, Bauerova 6 ili web stranica www.fromfoster.prosper. Evo, meni je drago što smo vam mogli pružiti mogućnost da javnost izvijestimo o ovome projektu i da možda na neki način pomaknemo tu percepciju. Tako, mi bi se htjeli zahvaliti za jedan televizij, kao uostalom i svim ostalim medijskim sponzorima. Tu je The Wall, tu je Štirija i brojni drugi lokalni mediji koji su izrazito važni, Slavonsko-brodska televizija i tako dalje. Evo, htjeli bismo svima zahvaliti i pozvati sve ostale i novinare i predstavnike medija koji su zainteresirani da porazgovaramo o ovoj temi. Odlično. Puno uspjeha vam želim i nadam se da ćemo, evo, to nije veliki broj, a zapravo jest, 200 mladih ljudi godišnje. Kako gledamo, ako uspoređujemo to sa 300 i više tisuća nezaposlenih ljudi, ovih 200 je možda malo, ali da ne zaboravimo mreža koju ovih 300 tisuća nezaposlenih ima je puno snažnija nego što imaju ovih 200. Tako je, startna pozicija je malo drugačija. Sasvim drugačija. No, ako nešto možemo učiniti, eto, ako ništa drugo, razmislimo o tome da postoje ovakvi mladi ljudi koji bi željeli krenuti u život, osloniti se na vlastite noge, biti korisni u ovome društvu, samo im trebamo malo pomoći, pružiti im ruku. Hvala vam lijepo. Hvala vam na pozivu. Adrijane, puno uspjeha želim i uključite se, pogledajte web stranicu, napravite što god možete, pridružite se ovome projektu iz doma na svoje. Nastavljamo dalje uz emisiju Petak za početak. Uskoro nam stižu novi gosti i nove teme.